Bruno i ja upravo računamo koliko je godina prošlo od prve sezone Voice-a u kojoj je ona nastupila i oduševila. Ne samo da je nastupila, oduševila, već je bila prva ikad natjecateljica koja je bila u hrvatskom Voice-u i koji su se mentori okrenuli. Pa eto, kako je, Sara, kad se toga sjetiš? Ne vjerujem da je toliko godina prošlo, to prvo, to me uvijek zbuni kad shvatim kako je to zapravo daleko, iako je blizu. A konkretno danas dojam je kao pjevam ponovno Natural Woman, pjesmu koju sam pjevala na blind audiciji, pa onda svi oni mali kompleksi i nepravilnosti, kao sad imam priliku to popraviti, to sve tako da vijećam sama sa sobom šta će se dogoditi u toj pjesmi večeras na nastupu, ali kad pogledam unazad, stvarno jedno predivno iskustvo, upoznala sam masu ljudi s kojima sam i dan danas u super odnosima i baš preporučiti svakom ko se vidi u ovoj priči glazbenoj i sigurno da će im ostati u lijepom sjećanju i lijepe uspomene od svega toga. Dakle, svira se, pjeva se, druži se, što si od toga ti već iskusila u ovoj trećoj sezoni? Ola, 8 jezika. Ne smijemo nikad zaboraviti reći da Ružica govori 8 jezika i sad ih još uči. Pokušava učiti još preko nekoliko. Poliglot. Entonces. Pa ja mislim da sam iskusila sve od ovoga što je Bruna navela, stvarno, i mi smo se isto jako povezali. Onako prije kad bi to gledali na televiziji, mislim, vidjeli smo mi tu povezanost, ali nije bilo toliko stvarno kao sada kad smo u svemu tome. I stvarno, mislim da je meni to osobno najbolji dio šova, koliko sam ljudi zapravo poznala i način na koji smo se povezali i nebitno neko ispao ili ne, i dalje smo svi zajedno, družimo se i pomažemo jedni drugima. Što je još jedan dokaz da Voice doista nije samo emisija i to je najgledaniji i najpopularniji talent show u svijetu, ne samo u nas, već doista i druženje i emocije. Upravo zato jesmo večeras ovdje kako bismo se svi povezali na ovaj lijep način. Kako je pjevati sa Ružicom? Zapravo vas je 4 u Highway to Hell. Da, razne su kombinacije, zapravo skoro cijelu kombinaciju koju su nas složili nisam poznavala. Nevjerojatno je gledat dio ekipe iz prve sezone, onda ove iz druge sezone također se poznajemo zbog A strane i svega ostalog. Sad odjednom tu neki novi klinci koji od prvog do zadnjeg odlično pjevaju, zapravo nema nikakve razlike, jednostavno se posloži, stručni tim posloži 4 osobe na stage, zapravo je svejedno. Je li to neko novi, je li to neko čim je došao u fazu natjecanja, očigledno zna što radi i užitak je s novim ljudima surađivati, otkrivati nove ljude, nove talente, baš zadovoljstvo. Mateo i Čivro. S obzirom da tebe zovemo imenom, a njega njegovim divnim prezimenom, krenut ćemo s tobom. Kako ti je kada se sjetiš svog Voice-a? Nostalgično, jako nostalgično. Evo, jučer sam taman komentirao sa Čivrom, kako je to bilo prije 5-6 godina, 6, gledam ga i razmišljam kako mu je ime, znam ga po Čivro, a imena nema, ne? Zovu Čivro i Fran me pita, dobro daj, kako se ti zapravo zoveš? Rekao Marin, aha, drago mi je. Čekaj, ja sad ovako ubodem s najavom. Čivro, ti si sada nastupao i na različitim događanjima, festivalima, izdaješ svoje pjesme, albume, spotove. Koliko ulogu u tome odigrao Voice? Veliko. Zapravo, poslije Voice je to sve krenulo, prije Voice sam isto, pokušao se probiti. Imao sam taj svoj neki rock and roll cover band i nije baš to išlo lako. I onda poslije Voice-a, odskočna daska. Falšu unatoč. Proznan sam falš špilerom, ali kažu da to ne smeta kod mene. Da ja smijem falšatirati, falšam sa dušom. I kakav je osjećaj biti na pozornici opet sa orkestrom, sa bendom, sa back vokalima? Profesionalan za razliku od nekakvih stvari koje sam radio nakon sezone i tako, ovo je stvarno divota. A ti? Koliko si ti ostao povezan s kolegama iz prve sezone? Zapravo dosta, zato što smo prošli to jedno, kako bi to nazvao, uopće situaciju u kojoj smo se svi našli, niko nikog nije znao i sam smo si kliknuli ili se nismo kliknuli i to je to, ne znam, nećete ljude nikad zaboraviti. I to je stvarno sjećanje koje ne mogu zaboraviti. Emocije, sjećanja, povezanost, prijateljstvo i glazba, su što su svakako epiteti koji idu uz Voice. Kako si rekao da se zoveš? Marin Juri Čivro. Čivro. Uživaj i ti Čivro. Marin sa tvrdim č.
Ovi ljudi bili su nam prva sezona ikad u Republici Hrvatskoj prekrasnog talent showa The Voice. Mladi gospodin Bičević, divan gospodin Dino za kojim su djevojke i djevojčice ludile i divna, nezaboravna i prekrasna Ana. Poštovanje, dobro večer, kako si? Odlično sam, dobro večer. Ti od francuskog nećeš pobjeći nikad. Izvodiš jednu krasnu pjesmu na francuskom jeziku koja u originalu nije ispjevana tako. Točno tako, ali izvodila sam je na prvoj live večeri našeg nekadašnjeg prvosezonskog Voice-a. Sad bi trebalo postaviti kviz pitanje na ekranu, onako koja je to bila pjesma i onda svi sad nešto klikaju, reci nam. Radi se o Temperi. Tempera na francuski i evo kad su me pozvali da sudjelujem na ovom koncertu, bilo mi je baš drago jer mi je nekako osjećaj ko godišnjica mature, znaš, 5 godina, taman onako fino, svi se sreli, pjevamo neke pjesme koje smo nekad davno pjevali i baš mi je veliki gušta evo biti ponovno s ovom ekipom. 5 godišnjica mature, ajme kada to kažeš stvarno, a mi sve bolje, vidi nas. Bičević što ima? Tebi je samo drago što ti me ne vidiš bez moje naušnice, priznaj. Evo ja to recimo nisam htjela reći na mikrofon ili na kameru, ali sam nagovarala prije nego što se stisnulo snima i da stavi neku naušnicu da ga ljudi prepoznaju, ali ne treba. I bez kose. Dobro izgledaš jako i dobro djeluješ. Sretan, dobro sve. Je. Sretan sam i lijepo te vidjeti opet nakon dugo vremena. Ima jedna zanimljiva činjenica, nije činjenica, nego da smo Dino Petrić i ja na blind audiciji pjevali istu pjesmu. I uvijek je bilo nadmetanje ko je bolji. Ja mislim da je to potpuno krivo jer se zna da sam ko je bolji, a za njim nek cure i dalje lude, mislim. Sve u redu, svakom njegovo. Mislim da je bilo do te naušnice, da se nikom naušnica nije svidjela, ali Bože moj. Baš je bila upečatljiva. Jesi ti imao neku naušnicu onda? Ne, nisam. Ja sam imao narukvicu. Kako se osjećate večera svi? Fantastično, evo, ponovo su svi skupa na istom mjestu. Fantastično, što ja ti drugo kažem. Evo, nova ekipa iz 3. sezone nam se pridružila, tako da evo, malo smo u većem, širem broju. Je li imaš već favorite iz 3. sezone? Imam, da. Ali zadržati sebe, neću ti još to otkriti. Kako se istrenirala i politička korektnost ovdje. Bi li im bila u koži sada? I opet sve to iznova proživljavala? Pa znaš šta, kad sam se ja prijavila, apsolutno nisam znala ništa dalje od blind audicije. Ja stvarno nisam znala kakav je uopće koncept emisije i sve mi je bilo iznenađenje, svaka emisija iznova. Sad kad znam, sad bih znala koliko je to stresa, ali koliko je ljepote zapravo isplati se. Jer meni osobno je donijelo samo lijepe stvari. Nekakve kasnije i suradnje i neke druge stvari koje su se događale nakon Voice-a. Mislim da je bio izvrsna odskočna daska meni, a nadam se da će biti i ovim novim mladim sjajnim ljudima. Također i mi se nadamo. A ti što je tebi Voice donio, kakva sjećanja nosiš? Ono što najviše od Voice-a pamtim su sva ona poznanstva i svi oni ljudi koji sam upoznao. Treme se više ne sjećam, pjesama, scene, to sve manje više zaboraviš, ali ono što ti ostaje su ljudi. Lijepo si ovo rekao, nemam što za nadodati. Kada se ti sjetiš svoje sezone The Voice-a, što ti o svemu tome misliš i što je tebi The Voice donio? Voice mi je baš bila prilika da se predstavim, da me spaze i sad je sve dalje na meni, kako će. Apsolutno. Dakle, sve bi možda bilo drugačije da nije Voice-a bilo ili da ti se netko, što nikako nije moguće, naravno, u tvom slučaju nije okrenuo na blindu. Sve je moguće jer to je takva izvedba kad, šta ja znam, još sam birao pjesmu koja je malo čudna, ako kiksaš par dijelova, može ispast prečudno, a može ispasti predobro ako sad razvališ, šta ja znam. Da nije bilo Voice-a možda bi našao neki drugi put da se probijam, ali bi bio puno teži i duži. Eto, zato je Voice baš odlična emisija za sve mlade koji vjeruju u sebe i znaju šta žele od života i od glazbe. Ovo si jako lijepo rekao, hvala ti. Osim toga, naravno, da su tu i poznanstva, pa tako i s ovim generacijama koje dolaze. Vinka, sigurna sam, svi već dobro poznajete i ima već mnogo navijača među publikom. Kakav ti je osjećaj biti u Voice-u? Je li ti možda u nekim situacijama to pritisak ili doživljavaš sve, kao što je evo Ljubenko naš rekao, da ti je to dobra odskočna daska za ono što želiš sebi u budućnosti? Uvijek je tu neki pritisak, ali to, mislim, moj možda problem. Ali to je definitivno prilika za pokazati se. To gledam na način da sam prije bio u moru, sad sam u akvariju, pa... I koliko u akvariju još ima ribica onda? Puno je, ali opet manje nego u moru. Što si želiš u svom glazbenom dijelu života? Sam autorski rad.
i ostaviti nešto, mislim, ako imaš 10 svojih ljudi koji te slušaju, to je super. Pa mogu li onda zaključiti da ste vi po senzibilitetu onako slični milenijalci koji želi ostaviti trag? Pa vjerojatno da većina nas želi ostaviti taj neki svoj trag, a sad... I mislim, ako izbacimo autorsku pjesmu, da je to već trag sad. Koga to oduševi ili koga ne, to je već druga priča. I za kraj, kako se osjećaš večeras ovdje? Je li ti ovo prvi ovakav neki veliki nastup u velikom nekom poznatom prostoru kojeg si možda prije pohodio posjećujući koncerte svojih omiljenih izvođača? Jedan san je bio svirati i pjevati u tvornici. Za početak ovo je super. 3. sezona, mlada gospodična koja sve oduševljava svojim i stasom i glasom. Adriano! Potom čovjek kojega su proznali filozof, a on je sve oduševio svojim krecnjama na pozornici osim glasom Maroje! I žena iz 2. sezone Voice-a koja nas je tada oduševljavala, oduševit će i večeras Monika. Monika, kako si, lijepo mi te vidjeti opet. Odlično, hvala i meni je lijepo tebe vidjeti. Kako se osjećaš večeras na ovoj pozornici kada su iza tebe svi glazbenici koji su bili onda tijekom 2. sezone? U principu odlično, zato što nakon 4 godine ponovo da ti oni sviraju iza mrak. Jesi li srela ovdje ljude s kojima si bila dobra, koji su ti možda nedostajali? Koliko si ostala u kontaktu sa svojim kolegama, natjecateljima? U principu ja sam se poprilično vratila nekoj svojoj rutini, onome što sam završila na fakultetu, neki svoj život, tako da bilo jako uzbudljivo sresti ponovo sve te ljude kao da su se, baš smo sad pričali sa Anom Opačak, kao da je ponovo slavlje neke 5-godišnje mature. I tako to, uglavnom jako, jako lijepo. Tvoji učenici, sada si učiteljica, dakle u školi znaju da si bila u Voice-u? Znaju, iako sam to ponekad pokušavala skrivati. Kako? Pa onda uvijek pitanja, pa dajte pustite video, pa ne, pa moramo nastaviti raditi, na satu smo, tako dalje, uglavnom, ali zapravo jako slatko. Stroga si i pravedna učiteljica, to sam već čula. Jesi li stroga i pravedna komentatorica 3. sezone? Moram priznati da ne stignem pogledati emisiju kad se prikazuje, pa onda redovito pogledam isječke na stranicama i definitivno navijam za sve zato što su stvarno izvrsni. Jesu, slažem se, doista se oduševili, mane vam se gotovo pa ne mogu ni naći. Kakvi su vaši dojmovi, Maroje? Dojmovi Voice-a općenito? Pa odlično je, družite se s tim ljudima, upoznavati ih i vidjeti kako i napreduju svi oni, pa tako i ja usput. I ništa, psihološka igra, sve je psiha i to treba dovesti na neku normalnu razinu, da pivam koliko god moj potencijal je u visini i ništa, to je to za sad. Kakvi su tvoji dojmovi, kako se osjećaš na pozornici, što ti je sve već Voice do sada donio? Pa moram priznati da mi je ovo jedan veliki doživljaj u životu. Kad sam se prijavila, prvo nisam mislila da će to biti sve tako nekako onako friendly, da će svi jedni za druge navijati, da ćemo biti tu jedni za druge. Mislila sam da će biti svi onako sam sa sobom, tako da u tu ruku sam stvarno oduševljena i svaki put da čekam, nemamo neku probu, uopće mi nije problem dolaziti i stvarno guštam i pivati i družiti se sa ljudima. Tako da evo, ja se nadam da će ovo šta duže trajati i da ću moći uživati u svemu tome jedan malo duži period. Uživajte ljudi i sretno. Puse!